Dobro ljudi, danas ću vam pokazati kako da imate više subscribera. I prvo da vam se zahvalim na 50 suba. Da, prvo to. Pa ću vam onda, evo, da se vidite, 58 suba. Uskoro stižemo do 60 suba, ljudi moji. Sada ću vam pokazati kako da imate više suba. Ovdje kucate. Ja sam ovo bio radio, ali više ne radim. Ja sam samo jedan put ovo bio radio, više ne radim. Znači, idete kod tog dečka, pa kliknete ovdje zadnje. Idete sub me now. I evo ga ljudi. Dakle, ovdje vam vraća vam 5 suba, ovdje vam vraća 20 suba, a ovdje vam vraća čak 40 suba, ovdje vam vraća 20. Znači. Ljudi, meni se to ne radi jer vidite što piše please come later. Ja sam ovo bio uradio samo jedan put sad i to je to ljudi za ovu epizodu.